Pa dakle, naš stav je bio od početka, to znate, da se mora Dublin reformirati, sustav koji sada imamo, koji je zapravo sav teret migracije stavljao na periferne zemlje Europske unije, dakle one koje se nalaze na vanjskoj, takozvanim vanjskim granicama Europske unije, Italija, Španjolska, Grčka, i, pa i mi, ja, u smislu tog first point of entry, znači gdje je prvo uđeno u Europsku uniju. Reformu tražimo na način, dakle, da se dogovore zaista podjela u smislu odgovornosti i prihvata, i nama se čini da Hrvatska ovime neće izgubiti. A međutim, ono što je važno jest da u Hrvatskoj počnemo o migracijama odgovorno razgovarati. Dakle, radi se o vrlo kompleksnoj temi. Da ne miješamo radne migrante, dakle oni koji dolaze legalno sa radnim dozvolama ovdje, sa ljudima koji dolaze iz drugih razloga, pa i razloga zbog kojih se kvalificiraju za izbjeglički status, jer dolaze iz ratom ugroženih područja ili su politički progonjeni. Dakle, mi imamo još uvijek međunarodnu obavezu i njih štititi. I naravno, one koji nisu dokumentirani, dakle, nemaju dokumente, ali nemaju niti uvjete za neki od tih statusa. Dakle, to je onda opet neka treće pitanje. I moramo se pripremiti na to, i Europa se mora pripremiti na to, jer Hrvatska to sama ne može riješiti. Hrvatska ne može sama nikakvim svojim zakonom riješiti pitanje koje je globalno pitanje i koje će zapravo biti potencirano sve više, a to je pitanje da ćemo imati velik broj klimatskih izbjeglica. Dakle, ljudi će morati se odseliti iz svojih područja, tamo više nećemo živjeti. U dijelovima, recimo, Irana se više ne može živjeti. U dijelovima Bangladeša i Indije možemo očekivati tolike poplave da će zapravo ta područja biti nenastanjiva. Mediteran cijeli se zagrijava 4 puta brže od prosjeka. Znači, kada mi govorimo da pokušavamo spriječiti globalno zatopljenje koje je veće od 1,5 globalno, ja, moramo znati da je Mediteran to već davno prešišao. Mediteran smo i mi. I mi se zagrijavamo, Hrvatska cijela, brže nego što je globalni prosjek. I da je pitanje adaptacijskih strategija na klimatske promjene, a koje uključuje onda i pitanje globalnog dogovora o klimatskim izbjeglicama, ključno pitanje jedno naše unutarnje i europske politike, adaptacijskih mehanizama, dakle na nove uvjete klimatske, a drugo oko ovog vanjske politike Republike Hrvatske. Nažalost, osim nas, ja nisam vidjela koje druge političke stranke o tome govore, a ljudi, to je za narednih 5-6 godina će biti primarno pitanje za naše poljoprivrednike, za naše radnike, recimo u metaloškoj industriji koja treba proći prilagodbu, za ljude, sve naše ljude koji žive oko područja rijeka, ja? Za sve one koji žive u Dalmaciji zbog požara, znači za sve koji žive u Dalmaciji zbog dizanja razine mora, niko se time ne bavi. Niko se time ne bavi. Ja sam zbilja zgrožena time, ja? Jer to nije dogodit će se, to se događa. Pitajte, ja kad odem u Slavoniju pa razgovaram s poljoprivrednicima ili na Baniju, to se događa. Što se tiče ovog pakta koji sam već dogodio, ima li u njemu nešto što za Hrvatsku neprihvatljivo ili nešto što bi trebalo promijeniti? Evo, to bi vas molila, ako možete, te detalje da pitamo Gordana Bosanca. On se time puno detaljnije bavio. Ja sad ne bi ona odgovorila decidirano sa da ili ne, jer zbilja moram još provjeriti koji bi eventualni efekti bili. Ali kažem, sve što mijenja dosadašnji Dublin u smjeru pravednije raspodjele odgovornosti unutar zemalja članica je pomak u dobrom smjeru. Ovo sada, gdje su zemlje periferije imale cjelokupnu odgovornost, nije bio dobar sustav.